Pozdrav svima, Gog je ovdje. Idemo dalje s Gogijevim duhovnim učenjima. Danas ćemo pričati o duhovnom učenju iz teških riječi koje se zove pomagati. Pomagati, pomagati. To je jedno super duhovno učenje i odmah krećemo da vidimo o čemu se tu radi. Mudrost je pomaganje onima u potrebi, onima u nevolji. Mudrost postoji da služi i spašava. Uvijek svima pomogni ako možeš, ne ako moraš. I zato što moraš, nego zato što želiš. Čovjek leži na ulici, zamisli si situaciju, svi ga zaobilaze. Koliko puta ste vidjeli takvu sliku? Koliko? Sram vas bilo sve koji ste prošli pored ili pokraj, pa neće vas on pojesti. Ili ona pojesti. Zamisli da si ti taj koji leži, da si ti ta koja leži na tlu, a svi prolaze i nitko ne pomaže. Zamisli da je to tvoje dijete, a svi prolaze i nitko ne pomaže. To se lako može dogoditi i da bi napravio razliku, zato uvijek pomogni. Kad nekud žuriš, a netko je u nevolji, bilo kakvoj, ne opravdavaj se, žurim, već je to neko drugi, nije to za mene, neće. Ti si tu i sada i moraš djelovati. Ako se događa ispred tebe tu i sada, događa se za tebe i zbog tebe da ti djeluješ, da sa svojim djelovanjem otvaraš vrata raja, a svojim nedjelovanjem otvaraš vrata pakla, pa ti evo sad pa si misli. I nikako drugačije nije nego tako. Tu i sada pomoći, o tome ovise ljudski životi. Tu i sada i pomoći, o tome ovise ljudski životi. Nema ljepšeg nego kad nekome spasiš život. Ne traži zahvale i hvalospjeve, to ti ne treba. Pomogni i idi svojim putem. Ne traži zahvale i hvalospjeve, to ti ne treba. Pomogni i idi svojim putem. I pazi dobro, previše nagrada lako iskvari čovjeka. I ja isto tako spasih jednom čovjeka od sigurne smrti. Nikad mi nije rekao niti hvala, nego samo izgovori, a nije to bilo tako, nije to bilo ovako, nije to bilo onako, sve to u redu. Ali ja znam kad god me vidi da je iskreno zahvalan. Vidim to po poštovanju koje iskazuje. Živim da pomažem kroz moj rad i posao, kroz moje vještine, gdje god dođem pomažem, ali to ne znači da ću ja za tebe kopati orat dok ti gledaš. Moja pomoć se sastoji u tome da te naučim kako se to radi, kako se ispravno živi, kako se djeluje, kako se radi, kako ja pomažem. Ponekad pobjedim borbu za obranu slabijega, a puno više puta naučim ljude kako da si sami pomognu, kako da pomognu drugima, kako ja pomažem. Ponekad pobjedim borbu za obranu slabijega, ali puno više puta učim ljude i naučim ljude kako da si sami pomognu, kako da pomognu drugima. Ove riječi su dio moje pomoći. Želim vas naučiti nečemu dobrom, nečem lijepom, nečem efikasnom. Teško ti je. A misliš da je drugima lako? Boli te briga za druge? Nemoj tako. Zaigraj sa ovim riječima i neće ti više biti teško, a moćiš pomoći drugima. A kako postići moć pomaganja? Postani moćno biće. Kako postići moć pomaganja? Postani mudro biće. Ponovit ću vam još jednom. Kako postići moć pomaganja? Kako postići takvu moć? Postani moćno biće. Kako postići moć pomaganja? Postani mudro biće. Samo moćno ne valja, samo mudro ne valja, nećeš moći pomagati nikome. Postani moćno i mudro biće koje u harmoniji ima moć, mudrost, snagu, brzinu, izdržljivost, pamet, znanje, vještine, tehnike, znanje života, iskustvo života, sve je to ujedinjeno u mudrom i moćnom biću. I takvo moćno biće onda može pomagati efikasno. Ali svako od vas može pomagati i makar mala mrvica pomoći dobro dođe. Slušaj ovo. Šta se tiče pomaganja, ne mora to biti kopanje, oranje, rušanje drva, može biti. Svako pomaže svojim prijateljima i uvijek tako radimo i tako ćemo raditi dalje, to nije problem. Ali dobra riječ je najveća pomoć. Imate ljudi u ovom svijetu kojima nikad niko nije rekao lijepu i dobru riječ. Takvom čovjeku kad kažeš dobru riječ, lijepu riječ i da je on vrijedan i da je dostojan poštovanja,
takva pomoć vrijedi više nego 100.000, ne znam, eura da mu daš. Takvo pomaganje trebate graditi, izgrađivati u sebi. Sa dobrim riječima. I idemo dalje. Još malo mudrosti iz teških riječi koje se zovu svaki dan. Teške riječi donose korist svaki dan. Svaki dan se veselim svakom svom udahu i izdahu i to mi je dovoljno. Svaki dan se smijem i sretan sam. Smijem se u sebi, smijem se na glas. Smijem se i širim veselje i to mi je bolje nego da sam mrgut sa čirom na želucu. Svaki dan veselim se svoje djece i svoje obitelji, svakom njihovom i najsitnijem pokretu i riječi. Svaki dan vježbam kao lud da bih mogao pomagati drugima i da bih pomogao sebi. Naravno, higijena je također bitna svaki dan. Ne samo jedanput na dan. Svaki dan planiram za sutra, svaki dan rješavam planove od jučer i prije, to mi daje efikasnost, brzinu u životu, brzinu za rješavanje neophodnih stvari, pa tako imam više vremena za obitelj i trening. Svaki dan sam sve bolje i bolje, makar za milimetar, a ponekad i za metar. Ako ti ne ide taj dan, napravi nešto što ti ide jako dobro. I evo ga, ne očajavaj, nego se pokreni i već si bolje. Ako ti ne ide taj dan, ne napravi nešto što ti ide jako dobro. I ne očajavaj, nego se pokreni i već si bolje i evo ga. Svaki dan pomognem nekome u nečemu, pa sam super sretan. Ne zbog egoizma, nego istinski sretan. Ne tražim pohvalu, niti se samo proklamiram. Najviše volim pomoć i nestati. Ali ne bježim od ljudi, volim se družiti, volim feštu, volim zezanciju. Sve to treba imati svaki dan. Svaki dan proučavam mudrost, filozofiju, povijest, sportske znanosti, razne borilačke materijale i tehnike, usavršavam nove tehnike i taktike svaki dan. Svaki dan se umorim, ponekad se i ne odmorim, ali svejedno imam energije i veselja za izvoz, jer ideje me tjeraju da ne ležim pred televizijom. Ja ne gledam televiziju u prazno, ne scrollam po ekranima u prazno. Svaki dan imam koristan dan i tako se odgajam, tako se guram i ne dam praznom prostoru da uopće napreduje. Svaki dan želim dobro svima, svima svojima i onima koji to nisu. Svaki dan želim dobro svima svojima i onima koji to nisu. Svaki dan mislim na sve svoje prijatelje, na sve vas prijatelji moji. Svaki dan mislim na sve svoje učenike. Bar na nekoliko trenutka u danu brinem o vama jer ste mi dragi. Svaki dan novi izazov, svaki dan upornost ne predaje, svaki dan opraštam, svaki dan tražim oprost, svaki dan zahvaljujem, svaki dan sam tu i sada, svaki dan vjerujem bez granica, svaki dan volim još više nego prošli, svaki dan. Za danas dosta. Ostajte mi živi, zdravi, pametni, mudri, prekrasni, lijepi, dobri, najbolji, najpametniji, najmudriji, najsve. I ne dajte jedni na druge, čuvajte jedni na druge, čuvajte zdravlje, pazite jedni na druge, čuvajte se i pomažite se, uzdižite jedni druge, zaboravite jal i zavist, nego sa veseljem i srećom uzdižite svoje ljude, svoje obitelj, svoje prijatelje, svoje poznanike, svoje ljude, naše ljude, uzdižite, gurajte i pomažite. I nema vam kraja. Ostajte mi dobro, pozdrav svima. Krobran, Gugjav.